Što biste rekli kada bih vam rekao da su neke od najhranjivijih, najukusnijih i najproduktivnijih povrtnih kultura koje biste mogli uzgajati upravo one koje danas gotovo nitko više ne sadi. Povrće koje su naši djedovi i bake uzgajali bez razmišljanja, koje je spašavalo ljude tijekom gladi i bilo toliko cijenjeno da su ga kraljevi imali u svojim kraljevskim vrtovima. Većina ljudi to ne shvaća. Dok mi trčimo za modernim hibridima i osjetljivim usjevima koji zahtijevaju stalnu njegu, ovo srednjovjekovno povrće bilo je otporno, robusno i iznimno darežljivo. Raslo je u siromašnim tlima, otporno na oštre klime i nudilo hranu cijelim generacijama bez napora koje ulažemo danas. U ovom videu predstavit ćemo vam 20 povijesnih vrsta povrća koje će vam zauvijek promijeniti život i način na koji gledate na vrtlarenje. Broj 1. Zemni grašak. Zamislite da otkrijete skromnu biljku na površini, ali koja skriva pravo blago pod zemljom. Takav je zemni grašak, favorit srednjeg vijeka koji je samoniklo rastao po cijeloj Europi. Farmeri ga nisu morali maziti. Njegovo korijenje proizvodilo je male gomolje, slične orasima, koji su se mogli iskopati i jesti. Bilo je to poput tajne ladice s grickalicama koju nudi priroda, uvijek puna ako ste znali gdje tražiti. Srednjovjekovni ljudi cijenili su ga za preživljavanje, tijekom gladi seljaci su ga vadili iz polja i šuma, nazivajući ga tartufom siromaha. Okus je bio blagoslatkast i orašast, ugodno iznenađenje u usporedbi s bljutavim namirnicama tog vremena. S nutritivnog stajališta gomolji su nudili i škrob i proteine, rijetku kombinaciju u divljim biljkama. No najveći adut zemnog graška bila je otpornost. Rastao je tamo gdje su drugi usjevi propadali, postajući pravi spas u teškim zimama. Tekstovi o ljekovitom bilju hvalili su ga i zbog blagotvornih učinaka na probavu. Ipak, s pojavom komercijalne poljoprivrede, ova je biljka napuštena. Moderni farmeri smatrali su ga premalim i teškim za berbu u usporedbi s krumpirom. Zaboravljena super hrana, doslovno zakopana u povijesti. Broj 2. Celtuce ili salata s peteljkom. Dok se zemni grašak skrivao ispod zemlje, ova je biljka ponosno rasla iznad nje. Poznata i kao salata s peteljkom, ovo srednjovjekovno povrće cijenilo se ne zbog listova, već zbog debele i hrskave stabljike. Zamislite povrće koje izgleda kao salata, ali ima okus kombinacije krastavca i šparoga. To je salata s peteljkom. Srednjovjekovni kuhari gulili su i rezali stabljike, poslužujući ih u varivima ili pečene kao delikatesu. Listovi su također bili jestivi, iako pomalo gorki, te su se često koristili u juhama. Nutritivno, pružala je vitamin C, vlakna i hidrataciju, svježe povrće u razdoblju kojim su dominirali kruh i meso. Podrijetlom iz Azije stigla je u Europu trgovačkim putovima. Redovnici su je uzgajali u samostanskim vrtovima, hvaleći njezinu svestranost. No, kako su salate s mekšim listovima postale moderne, ona je zaboravljena. Broj 3. Aleksanders. Rimljani su uveli ovu odvažnu biljku u Britaniju, a srednjovjekovni farmeri brzo su je prihvatili. Ova biljka ne poštuje uredne redove u vrtu. Rasla je kao korov, ali je imala okus delikatese. Bilo je to srednjovjekovno iznenađenje otkriti da je dosadni susjed zapravo izvrstan kuhar. Gotovo svaki dio biljke bio je jestiv. Stabljike, listovi, cvjetovi, korijenje i sjemenke. Mladi izdanci konzumirali su se kao celer, cvjetovi su se dodavali salatama, a sjemenke su se koristile kao zamjena za papar. Listovi su juhama i varivima davali zanimljiv okus, negdje između peršina i celera, dosežući visinu do gotovo 2 metra. I s žutim cvjetovima koji su privlačili korisne kukce, ova biljka bujala je na obalama, stijenama i rubovima cesta, bez ikakve brige. U 1700. godinama njezina je uloga nestala jer je celer zauzeo njezino mjesto u vrtovima i kuhinjama. Danas većina ljudi prolazi pored nje ne znajući koliku je važnost nekada imala. Broj 3. Dobri kralj Henrik ili divlji špinat. Pa, u srednjovjekovnoj Europi i divlji i kultivirani, on praktički ostaje misterij. Ali biljka je rasla na širokom području, bila je izuzetno laka za uzgoj, vraćala se iz godine u godinu bez ponovne sadnje. Da biljke imaju životopis
pouzdanost bi bila njezina jača strana. Nutritivno je bila impresivna, bogatija željezom od špinata i puna vitamina C, neophodnog u srednjovjekovnoj prehrani. U razdobljima proljetne nestašice, rani izdanci bili su spasonosni. Kuhari su koristili mlade stabljike kao šparoge, zrele listove kao špinat, a cvjetne pupoljke kao mini brokule. Imala je i medicinsku primjenu. Listovi su se stavljali na rane, a čaj od korijena bio je blagi laksativ. U nekim regijama nazivali su je sve dobro, zbog njezinih višestrukih namjena. S industrijskom poljoprivredom ova robusna biljka postupno je napuštena. Broj 5. Tušt. Tušt je bio zeleni oportunist. Rastao je samoniklo na poljima, stazama i u vrtovima. Često smatran korovom, ali srednjovjekovni ljudi znali su istinu. Tušt je bio prava nutritivna bomba. Mesnati listovi imali su blago kiselkast okus, nalik limunu, savršeni za salate i juhe. Nutritivno bio je izvanredan. Jedan od najbogatijih biljnih izvora omega-3 masnih kiselina, plus vitamini A i C. Iscijelitelji su biljku preporučivali za snižavanje temperature i smirivanje upala. Seljaci su je slobodno brali, a plemići su je posluživali kao osvježavajuće zelenilo ljeti. Danas je moderna poljoprivreda objavila rat ovoj biljci, etiketirajući je kao korov. Broj 6. Zemna jabuka. Dok je tušt rastao na površini, zemna jabuka podsjećala je srednjovjekovne farmere na blaga skrivena ispod tla. Ovaj naziv koristio se za nekoliko kultura gomolja, simbolizirajući njihovu ulogu kao zakopanih plodova prirode. Ovo korijenje nudilo je škrob, slatkoću i otpornost, postajući nezamjenjivo. Nutritivno su osiguravali ugljikohidrate, vlakna i minerale, uzdržavajući zajednice u oštrim zimama. Pa, ljekovite biljke hvalile su ih za jačanje tijela i smirivanje želuca. No, zbunjenost oko njihova identiteta dovela je do nestanka. Vladavinom krumpira. Termin zemna jabuka je zaboravljen, a ovi su usjevi nestali iz kolektivne svijesti. Broj 7. Skeret. Ovaj korijen cijenjen u srednjem vijeku tajanstveno je nestao iz moderne poljoprivrede. Za razliku od mrkve, koja zahtijeva stalnu njegu, ova biljka bila je usjev lak za održavanje. Jednom zasađena proizvodila je slatko korijenje koje se razmnožavalo pod zemljom, stvarajući praktički skrivene zalihe hrane uz minimalan trud. Bilo je to poput štednog računa, samo što je proizvodilo povrće umjesto kamata. Okus ju je činio posebnom. Prirodno slađe od mrkve ili pastrnjaka, ovo tanko i bijelo korijenje cijenile su čak i kraljevske obitelji. Moderna poljoprivreda smatrala ju je premalom i presporom u rastu. Povrće, koje je nekoć bilo prikladno za kraljevske stolove, danas je gotovo zaboravljeno. Medvjeđi luk. Pa, ako su srednjovjekovni kuhari željeli kiselkast okus s notama limuna, posezali su za medvjeđim lukom. Ovo zelenilo raslo je divlje po cijeloj Europi, uspijevajući i na pašnjacima i u vrtovima. Njegov kiselkasti okus oživljavao je juhe, umake i salate, ublažavajući težinu srednjovjekovnih obroka. Medvjeđi luk nije bio samo aroma, već preživljavanje. Bogat vitaminom C, pomagao je u sprječavanju skorbuta tijekom dugih zima. Herbalisti su preporučivali čaj od medvjeđeg luka za groznicu i probavne probleme. Srednjovjekovni ljudi cijenili su medvjeđi luk i kao hranu i kao lijek. Ipak, kako su špinat i salate s mekim listovima postali dominantni, on je pao u zaborav. Matovilac. Dok medvjeđi luk viče kroz kiselost, matovilac šapuće suptilno, poznat i kao poljska salata, ovo delikatno zelenilo pojavljivalo se prirodno u žitnim poljima nakon žetve. Srednjovjekovni farmeri otkrili su njegov blagi okus, s notama orašastih plodova, i brali su ga tijekom cijele zime, kada je malo koje drugo lišće preživljavalo. Nutritivno, matovilac je bio prava snaga. Sadržavao je omega-3 masne kiseline, željezo i vitamin C, rijetke nutrijente u srednjovjekovnoj prehrani. Zobnjak, korijen ili ostriga. Srednjovjekovni farmeri trudili su se definirati ovo. Povrće s jednim od najčudnijih okusa. Pravilno kuhan, imao je okus nevjerojatno sličan ostrigama, što se cijenilo u srednjovjekovnom dobu, posebno u vjerskim zajednicama koje su izbjegavale meso ili ribu.
Dokumenti iz 1400. godine pokazuju da su ga samostani uzgajali kao zamjenu za post. Srednjovjekovni vrtovi imali su dvije vrste, bijeli i crni zobnjak. Oba su rasla s dugim i tankim korijenjem, s tamnom korom koja se morala oguliti, skrivajući gurmanski okus ispod nje. Zima je pokazivala pravu vrijednost. Malo je svježih usjeva preživljavalo hladnoću, ali ova biljka ostajala je u zemlji. Ljudi su je vadili po potrebi i jednom ubrana čuvala se mjesecima bez kvarenja. Škorzonera s imenom koje zvuči kao bolest. Pa ona se jedva čini privlačnom, no ipak je bila osnovna srednjovjekovna namirnica. Ime dolazi iz talijanskog, skorzone, što znači otrovna zmija. Herbalisti su vjerovali da korijen s crnom korom liječi ugrize, a ljudi su ga s vremenom počeli cijeniti više zbog okusa i nutritivne vrijednosti. Iako se često miješa s crnim zobnjakom, korijen ove biljke je duži i ravniji, s crnom korom i bijelom jezgrom. Malo je povrća nudilo tako sigurnu prehrambenu sigurnost u srednjovjekovnim vremenima. Da su srednjovjekovni vrtovi imali natjecanje u ljepoti, rampion bi pobjedio bez problema. S delikatnim cvjetovima u obliku zvončića i jestivim korijenjem bio je i ukrasan i praktičan. Korijenje rampiona bilo je blago i lagano slatko, konzumiralo se sirovo u salatama ili kuhano kao pastrnjak. Listovi su juhama davali lagano pikantan okus. Rampion nije bio samo hrana, već i folklor, priče i pjesme su ga slavile, a neke su mu čak pripisivale magična svojstva. Herbalisti su preporučivali rampion za čišćenje krvi i probavu. Ipak, slava rampiona nije bila dovoljna da ga spasi. Kako su veći i brži korijenasti usjevi, poput mrkve i repe, postali dominantni, on je pao u zaborav. Gomoljasta krabuljica. Dok je rampion osvajao cvijećem, gomoljasta krabuljica impresionirala je okusom. Ovaj tanki i blijedi korijen smatrao se delikatesom u srednjovjekovnim kuhinjama. Okus je bio delikatan, negdje između mrkve i pastrnjaka, ali sa suptilnom slatkoćom koju je plemstvo obožavalo. Srednjovjekovni kuhari su je pržili, pretvarali u kremaste pirea ili dodavali u variva. Herbalisti su je hvalili jer je umirivala želudac i poboljšavala apetit. Nutritivno nudila je škrob, vlakna i minerale, delikatan ali siguran izvor energije. Najveća prednost korijena bila je otpornost na zimu. Ostajao je svjež u skladištu mjesecima, nudeći prehrambenu sigurnost kada se drugo povrće kvarilo. Zimski luk. Zanimljivo, zimski luk nije niti samo velški, niti klasični luk. Podrijetlom iz Istočne Azije stigao je u Europu trgovačkim putovima oko 1200. godine. To je višegodišnja biljka, što znači da se vraća iz godine u godinu bez ponovne sadnje. Razmnožava se u busenima koji se mogu dijeliti, a jedan srednjovjekovni tekst čak tvrdi da je jedna biljka mogla hraniti obitelj 10 godina. Njegova uloga bila je izuzetno praktična, konstantan izvor svježeg zelenila u razdobljima kada je povrće nedostajalo. Kuhari su koristili šuplje stabljike za aromatiziranje juha, variva i salata. Najvrijedniji adut bila je otpornost na hladnoću. Sljedeći, divlji špinat ili bijela loboda. Za razliku od perenog luka koji se sadio namjerno, bijela loboda pojavljivala se sama. Ovo divlje zelenilo raslo je slobodno na poljima, u vrtovima i na neobrađenim zemljištima po cijeloj Europi. Nutritivno, bila je impresivna. Bogatija proteinima od kupusa, s više željeza od špinata i čak više kalcija od kelja, arheolozi su pronašli nebrojene sjemenke u jamama za otpad, što je dokaz da je bila uobičajena hrana u vremenima gladi. Načini konzumacije su varirali. Listovi su se kuhali kao špinat ili jeli sirovi, a sjemenke su se mljele u brašno u razdobljima nestašice. Sljedeći, stočni mangold, poljska repa. Pa, poljska repa bila je tegleći konj srednjovjekovnih polja. Ovo korijenasto povrće, srodnik cikle, uzgajalo se i za ljude i za životinje. Njezino veliko korijenje nudilo je prehrambenu sigurnost kada bi drugi usjevi zakazali. Seljaci su ih kuhali ili pekli, a farmeri su ih davali životinjama kako bi preživjele zimu. Nutritivno osiguravala je ugljikohidrate, željezo i vitamin C. Budući da je bila svestrana namirnica, ljekovite biljke preporučivale su listove čak i za liječenje rana. Njezino ime doslovno znači korijen gladi, odražavajući njezinu vitalnu ulogu
dok je s modernizacijom poljoprivrede degradirana na hranu za životinje. Što dalje? Ljupčac. Rimski vojnici nosili su sjemenke ljupčaca po Europi, sadeći ga gdje god bi se nastanili, a redovnici su nastavili tradiciju uzgajajući ga u samostanskim vrtovima. Njegov okus bio je jak, sličan celeru i peršinu, ali mnogo intenzivniji. Srednjovjekovni kuhari su se uvelike oslanjali na njega. Samo jedna grančica bila je dovoljna da da okus loncu juhe. Osušeni listovi aromatizirali su meso, sjemenke su obogaćivale kruh, a korijenje se kuhalo poput pastrnjaka. S medicinskog stajališta, ljupčac je bio cijenjen zbog ulja koja su pomagala probavi, smanjivala nadutost i imala blagi diuretički učinak. S pojavom egzotičnih začina donesenih globalnom trgovinom, ljupčac je počeo nestajati iz europskih kuhinja. Kardon. Da je artičoka imala robusnijeg rođaka, uzgajanog u srednjovjekovnim vrtovima, a ne na profinjenim stolovima, to bi bio kardon. Ova biljka slična čičku cijenila se ne zbog cvjetova, već zbog debelih stabljika sličnih celeru. Srednjovjekovni kuhari su ih blanširali i sporo kuhali, pretvarajući tvrdo trnje u nježne delikatese. Zamislite da grizete biljku koja izgleda kao korov, ali ima okus kombinacije artičoke i celera. To je kardon. Pa, kardon nije bio samo ukusan, bio je i lijek. Ljekovite biljke hvalile su ga za probavu i čišćenje jetre. Nutritivno nudio je vlakna, kali i antioksidanse, bivajući diskretan saveznik zdravlja u prehrani kojom su dominirali kruh i slano meso. Njegova otpornost učinila ga je popularnim u samostanskim vrtovima. Ipak, kako je artičoka postala poznatija, a povrće lakše za uzgoj preplavilo tržnice, on je zaboravljen. Kineska artičoka. Dok je kardon rastao iznad zemlje, pa krosne su radile u tišini pod zemljom. Ovi čudni gomolji, poznati i kao kineska artičoka, proizvodili su malo, kvrgavo korijenje koje je izgledalo kao nizovi perli. Srednjovjekovni farmeri obožavali su ih zbog neobičnog izgleda. Bilo je to povrće koje izgleda čudno, ali ima blagi, lagano orašasti okus. Korijenje se jelo sirovo zbog hrskave teksture ili kuhano u varivima gdje bi postajalo lagano slatko. Nutritivno su nudili ugljikohidrate i minerale, dobrodošla dopuna zimskoj prehrani. Srednjovjekovni tekstovi su čak tvrdili da snižavaju temperaturu i jačaju organizam. Ali njihov čudan izgled radio je protiv njih. Moderni potrošači preferirali su glatko i uniformirano povrće. Mala veličina i mukotrpna berba učinili su ih neprikladnima za industrijsku poljoprivredu. Povrće cijenjeno zbog jedinstvenosti zaboravljeno je upravo zato što je bilo drugačije. Morska kapusta. Morska kapusta bila je važan izvor hrane za srednjovjekovne zajednice na sjevernim obalama Europe. Rasla je u pješčanim i slanim tlima, gdje je malo koja druga jestiva biljka mogla preživjeti. U proljeće su se sakupljali izbijeljeni izdanci konzumirani poput šparoga, a kasnije su se zreli listovi kuhali kao kupus. Za razliku od mnogih divljih biljaka, okus je bio blag i ugodno slatkast. Najveća vrijednost bio je sadržaj vitamina C, do 6 puta veći nego kod limuna. Za ribarske zajednice, koje su imale ograničen pristup svježem povrću, sprečavala je skorbut. Danas je njezina odsutnost iz naše prehrane kao da smo zanemarili besplatno blago. Morska kapusta još uvijek raste na plažama, ukusna i iznimno hranjiva, ali gotovo zaboravljena.